jedan, sad je i došli smo svi i najbolje sve ti želimo mi. I godina prođe, al isto je sve i Esteban dragi nam najdraži je. On najdraži je. Oh, pa niste trebali. Žao mi je što nisi mogao ostati mlad. Bolji sam kad sam svojih godina. Pa, djed uvijek kaže da ga svaka sjeda dlaka čini mudrijim. Pa ako je to istina, vi ste do sad već trebali biti genije. Tres Leches, obožavam ga. Pa, poželi želju.